A woman, is it? I need you to follow a man, but believe me, he's dangerous. Another one. Look, I am not going to have this conversation with you, Doris, because you're fired. Who hired you to follow? He knows that I know her. Where is everybody? Hanging around. Get dressed. Declare it from above. So, and till next week, we'll be here if you'll be there. And if you'll be there... Commercial break. Every night at 5, Mike Flex invites you to get them on. That is a slur on the building industry. Welcome back to our green mass debate. You're watching KYTV. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pri kraju večerašnjeg programa još jedan pregled vijesti dana. Hrvatska vlada uredbom je zabranila isplatu određenim pravnim osobama i tijelima jednokratnih povećanja plaća, božićnica i ostalih materijalnih prava radnika. Zabrana se odnosi na pravne osobe koje su u vlasništvu ili pretežitom vlasništvu države, te pravne osobe, tijela i službe koje se financiraju pretežito iz državnog proračuna, proračuna jedinica lokalne samouprave i uprave ili izvan proračunskih društvenih fondova, te banke, osiguravajuća društva i druge financijske organizacije koje su u vlasništvu ili pretežitom vlasništvu države, Zavod za platni promet, Hrvatski fond za privatizaciju i Hrvatsku gospodarsku komoru. Zavod za platni promet neće dopustiti daljnju isplatu, a ako su neke isplate već obavljene, naći će se način da se vrate, kaže se u priopćenju Vladina ureda za odnose s javnošću. Ministar pomorstva, prometa i veza Ivica Mudrinić, koji je i predsjednik upravnog odbora Hrvatskih željeznica i predsjednik odbora za pregovore sa sindikatima Hrvatskih željeznica, koji štrajkaju od 8. prosinca, pozvao je na prekid štrajka i konstruktivan razgovor o poslovanju i razvoju. Istodobno, Središnji štrajkaški odbor Hrvatskih željeznica uputio je pismeni zahtjev ministru Mudriniću da se do ponedjeljka radnicima isplati plaća za studeni. Ne bude li tako, radnici više neće biti dužni poštivati svoje obveze iz ugovora potpisanog između Hrvatskih željeznica i sindikata u srpnju ove godine, to jest raditi i osiguravati minimum prometa, kaže se u zahtjevu. U većini poduzeća i ustanova u Hrvatskoj, koji su se odazvali pozivu Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, Hrvatske udruge sindikata i Konfederacije nezavisnih sindikata Hrvatske, održan je dvosatni štrajk upozorenja. Sindikat vozača autobusa obustavio je zbog štrajka željezničara promet samo za 15 minuta, dok se sindikat ZETA nije ni priključio štrajku. Nisu štrajkali ni zaposleni u bolnicama i ljekarnama, mnogim trgovinama te hotelima u kojima borave prognanici. I piloti Croatia Airlinesa održali su jednodnevni štrajk.
Sav međunarodni promet odvijao se prema redu vožnje, dok je u domaćem putnicima ponuđen kopneni prijevoz. Hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman primio je malezijskog premijera Mahatira, ministra vanjskih poslova te zemlje Badavija i veleposlanika sa sjedištem u Budimpešti Raja Rama. Bilo je riječi o reintegraciji okupiranih hrvatskih područja i mogućnostima rješenja krize u BiH. Kako je naglašeno, Hrvatska podupire provođenje Vašingtonskog sporazuma i ostvarivanje Federacije BiH te njezine konfederacije s Hrvatskom. Ustavotvorna skupština Federacije BiH u Zenici ponovno je prekinula rad jer nije bilo potrebne dvotrećinske većine zastupnika. Prije toga zastupnici SDA tražili su da se na dnevni red uvrsti odluka o smjeni predsjednika Zubaka te da tu dužnost preuzme dopredsjednik Ganić. U ime Kluba zastupnika Hrvatskog naroda usprotivio se Ivan Bender, koji je rekao kako se ne može dopustiti da nijednu čelnu funkciju ne obnaša predstavnik Hrvatskog naroda. Spremni smo na promjenu na čelnoj funkciji u Federaciji BiH uz uvjet da se za predsjednika vlade Federacije nominira kandidat Hrvatskog naroda, kazao je predsjednik Krešimir Zubak. Sljedeće zasjedanje Ustavotvorne skupštine dogovoreno je za 16. siječnja. U Splitskoj zrakoplovnoj luci posebni izaslanik glavnog tajnika UN-a i predsjednik predsjedništva BiH Izetbegović razgovarali su o prekidu vatre u BiH. Izetbegović je zatražio, a Akaši se suglasio da se prekid prvo postigne u Bihačkoj regiji, a zatim u cijeloj BiH na određeno vrijeme. Dulje bi razdoblje značilo zamrzavanje postojećeg stanja, što je neprihvatljivo, kazao Izetbegović, dok je srpski poziv Jimmyu Carteru da posreduje u pregovorima nazvao nepotrebnim gubitkom vremena. Akaš ipak drži da je posredovanje bivšeg američkog predsjednika dobrodošlo. Istodobno, vođa bosanskih Srba Karadžić izjavio kako srpska strana ostvaruje gotovo sve točke njegova plana za završetak sukoba u BiH i potkraj tjedna očekuju Carterov dolazak. A kako je priopćeno u sarajevskom sjedištu Umbrofora, velika kladuša je u potpunom okruženju srpskih i Abdićevih postrojba. Najvjerojatnije je presječena i cesta koja taj grad povezuje s Cazinom i Bihaćem. Na crtama obrane Bihaća nije bilo promjena. U bihački džep uspio se konačno probiti konvoj s humanitarnom pomoći. Unatoč tome, iz UNHCR-a upozoravaju na kritično stanje s opskrbom 180.000 ljudi u potpunom okruženju. Istodobno, francuski ministar vanjskih poslova, Juppé, izjavio da Ujedinjeni narodi moraju hitno ojačati djelotvornost mirovnih snaga i otvoriti zaštićeni koridor za dostavu pomoći Sarajevu. U svijetu, uz Bosnu, najviše pozornosti pobuđuje stanje u Čečeniji. Nastavljene su žestoke borbe između čečenskih i ruskih postrojbi, unatoč odluci ruskog predsjednika da Čečencima produži rok za predaju oružja. Borbe su vođene nedaleko od glavnog grada Groznog, kojem se ruske postrojbe približavaju sa sjevera, s istoka i juga. Istodobno, ruski premijer Černomirdin izjavio kako je spreman sastati se s čečenskim vođom Dudajevom da bi se pronašlo mirno rješenje. I na kraju nekoliko riječi o vremenu. Jutarnja temperatura zraka bit će malo viša nego proteklog dana. U unutrašnjosti će ponegdje biti slabog mraza. Danju će prevladavati sunčano. Bile su to vijesti. Želimo vam laku i ugodnu noć.
Javi se u meni riječ i brizne kao voda živa. A uzak mi ovaj svijet za oganj što ga čelo skriva. Ne znam mu izvor, ne znam zvuk, zvijezdano u meni zvoni. A uzak li je neba luk za krilo što ga nemir goni.